Bok, danas sa sobom imam Olympus OM 10. Ujedno, to je bio i prvi fotić koji sam kupio još 2013. No onda sam fotkao crno-bijela, bila je FK 100. Zato sam i ovoga danas stavio Agfa 400, film crno-bijel, kupljen u Milleru, pa da ispucamo nekoliko fotke da vidimo same fotke iz ovog malog čudovišta. Trenutno na ovoj kameri, na ovom modelu, nemam onaj mali knob koji služi za određivanje brzine zatvarača. To jest, trenutno su sve postavke brzine zatvarača određene automatski. Fotić može raditi u tri moda. Imamo auto, imamo manual adapter koji sam prije spomenuo za određivanje brzine zatvarača i imamo bulb koji nam ujedno znači da možemo odrađivati duge ekspozicije. S prednje strane imamo vidljivo crveno svjetlo, kada stisnemo check na svjetlomjeru, ako ono svijetli pišti, znači da imamo baterije i da se možemo služiti tim svjetlomjerom i automatskom odrađivanjem ekspozicije. Objektiv F.Zuiko 50 1.8 trenutno imamo na ovom fotiću. Meni je jedan od dražih objektiva, osobno imao sam ga i na svojem Olympus OM 10 još 2013. Oštar, čvrst, metalno građen objektiv, malen, što je najbolje, kojeg bih preporučio svima. Ako kupujete ovaj sistem, to je Olympus OM sistem, jedan odličan objektivčić za nikakve novce. Sam viewfinder nije nešto prevelik, nije nešto presvjetao, ali je čisto dobar budući da je sam fotoaparat mali, budući da Olympus OM 10 je mala kamera. Reda radi, usporedio sam ga sa svojim Canonom FTB Quick Loadom. Možete sami vidjeti kolika je razlika u većini te dve kamerice, ujedno i u masi. Odmah pored znakića OM 10, to jest iznad svjetla za čekiranje stanja baterije, imamo mali knob koji možemo okrenuti vodoravno i u tom trenu možemo namotavati film natrag u kanistr za filmić. Da mogu birat, da li bi kupio ovaj Olympus OM 10? Da, da ima onaj mali nobić pomoću kojeg mogu određivati brzinu zatvarača. Ovako visim o svjetlomjeru, koji na primjer u ovoj jedinici nije toliko dobar, ne mjeri dobro, mora biti na plus 2 stope. No po meni, da biram, uzeo bi Olympus OM 1, a sve ostale modele bi tražio samo ako imaju taj mali nobić koji se pričvrsti ovdje i pomoću njega mogu određivati brzinu zatvarača. To jest, kamera postaje potpuno manualna i ja radim s njom točno što me volja.